Cijenje gledatelje, dobra večer, dobro došli još jedna emisija u Dobar loš zao. Nisu baš česte, makar niti tako rijetke prigode kad novinar razgovara s novinarom. U najavi emisije, ako ste upratili, mogli ste primijetiti kako je moj, a samim tim i vaš, u vašim domovima gost, ugledni novinar Večernjeg lista BiH Zoran Krešić, čovjek koji je svojim tekstovima posljednjih godina skrenuo pozornost na sebe, a najmanje isto toliko i vrlo čestim gostovanjima na različitim televizijskim postajama gdje je svojevrsni komentator društvenih zbivanja. Dakle, Zoran, dobra večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala lijepo na pozivu. Dakle, evo, prije tjedan dana Marijan Knjazović je izrijekom odbio da se nazove političkim analitičarom. Ma šta to značilo, iako i vas u ovim gostovanjima kad komentirate neka zbivanja potpisuju kao politički analitičar. Je li se vama to, je li vam odbojno to? Pa najprije zadovoljstvo mi je kada mogu komentirati, odnosno svjedočiti ono što mislim iz određene oblasti za koju smatram da jesam dovoljno kvalificiran. Mislim da jako dobro poznajem unutarnju političku scenu, regionalnu političku scenu, tako da mi apsolutno to ne smeta. Bitno je u stvari ono što kažete, a kako se neko drugi osjeća, to je neko posebno drugo pitanje. Ali danas je gotovo svatko postao politički analitičar. Malo je došlo do inflacije tog zvanja i ne znam uopće gdje se dijele licence za to. Otprilike ne samo politički, nego i sportski komentator, dakle analitičar raznih društvenih zbivanja. Možda bi bilo, možda negdje izdaju diplome za analitičare razne vrste. Ja moram reći na početku emisije, dakle prije svega za gledatelje, malo je neobično sjediti sa čovjekom koji vam je bio prvi poslodavac. Hvala. Dobro, i poslije se te uloge malo i promijenile, ali to je već okvir za neku drugu priču. Dakle, Zorana Krešića javno zna kao novinara, čita tekstove, sluša komentare, ali recimo da je ovo prigoda da ga upoznaje malo privatno, pa privatno, tko je Zoran Krešić? Zoran Krešić, godina 46, kao iz Rambove pjesme, otprilike započet ću tako, četvero djece, supruga, punica, dakle puno dragih prijatelja, cijeli praktično najveći dio života posvećen, povezan sa novinarstvom, od vremena rata nadalje, Mario Vrankić mi je bio prvi šef, evo, i moram to ponoviti. Supruga zaposlena, nezaposlena? Jako zaposlena. Bolje da se ugrizem za jezik, ali ću reći da je ipak sa četvero djece prezaposlena. Ja uvijek kažem, ne samo da drži tri kraja kuće, kako obično kod nas ovdje u Hercegovini kaže, nego sedam krajeva. Što to danas znači biti novinar? Postoje neka razmišljanja, nisu niti meni strana, da je danas zapravo puno ljudi koji se bave novinarstvom, a vrlo malo novinara. Pa, prije svega, promijenile se okolnosti. Ono što je nekad se nazivalo novinarstvom ili ono što je predstavljalo srž novinarstva, dakle, odgovor, ajmo reći, na pet ključnih pitanja ili makar kada govorimo o informativnom smislu, danas je postala prije svega brzina, način prezentacije je puno bitnije nego od sadržaja. Dakle, to možemo svjedočiti po raznim događajima koji nas posljednjih dana zapljuskuju, pa je puno, recimo, bitnije što je jedna dnevna tiskovina danas promašala, napisala 29.2. nego sav sadržaj što je objavila u toj novini ili bilo koja druga tiskovina. To zapravo govori o jednoj trivializaciji, ja bih rekao, jednom kolektivnom Facebooku koji svi svjedočimo i potrebi na neki način da se sve trivialno, što više, dakle, ljudi zabave sa trivialnim, a sve manje sa onim sadržajima koji su ključni za život, egzistenciju, dakle, pitanje morala, vjerodostojnosti, jer rekao da su posve drugome planu. Tu se ponekad ili prečesto i istina negdje zagubi u tim nesnalaženjima. Još naravno, Bosna i Hercegovina istina puta 3 plus međunarodna zajednica 4, dakle, teško je uopće utvrditi ovdje, a i ja bih rekao i drugdje, kad pratimo samo Sjedinjene Američke Države, ono što se događa oko predsjednika Trumpa, pa vidimo da postoje pro-trumpovski, protiv-trumpovski mediji, dakle, istina plasirana iz jednog i drugog izvora. Možda je jedna i druga točna, ali je bitna na čemu je u stvari naglasak. Dobro, postoje tu različita tumačenja. Istina bi valjda trebala biti samo jedna. Samo, evo, kad je konkretno Bosna i Hercegovina u pitanju, spomenuto je već najmanje tri, a moguće i četiri interpretacije iste te istine, pa se ona jedna negdje zagubi u tim različitim observacijama. Apsolutno tako. Današnji dan je možda najbolja se može na njemu interpretirati, odnosno govoriti šta je istina o 29.2. Dakle, kada je bio referendum i 1.3.1992. Ako promatrate to iz kuta Banja Luke, onda vidite da je tamo od toga da je radni dan i povod za rat, kako doživljavaju za Hrvate i Bošnjake, je to primjerice
sveti datum, odnosno dan kad se Bosna i Hercegovina, prije svega ja bih rekao, odcijepila od Jugoslavije i postala nezavisna država. E sad, pronaći tu sredinu je vrlo teško i interpretirati na način na koji bi bili zadovoljni i jedna i druga i treća strana. Je li javnost traži, budući postoji razmišljanje da su u Bosni i Hercegovini naprosto tri javnosti, pa i medijske, traži li svaka javnost nekakvu svoju istinu, makar ona bila iskrivljena, ali prilagođena očekivanjima konzumenata? Ono što mene u stvari žalosti, to je možda najbolji pokazatelj kako postoje doista tri istine, tri, ja bih rekao, sustava medija koji informiraju na točno formatiran način. Točno znate za koju informaciju, dakle, možete plasirati po znacima navoda na tržište koje godi uhu većinske bošnjačke, većinske hrvatske, većinske srpske populacije. To je zapravo s te strane tužno, pokazuje da Bosna i Hercegovina nije bitnije evoluirala od situacije 1991. i 1992. godine. Jer kad, evo, današnji događaj, primjerice, kada je otvaranje, odnosno najveće zastave u Bosni i Hercegovini ili najvećeg jarbola, se posve različito gleda na od toga da je postavljen ilegalno, na tome naglasak stavljaju hrvatski mediji, do toga da je to vrlo važan događaj, da je to dokaz patriotizma. Ja bih rekao da je istina vjerojatno tek negdje na pola puta. To je svojevrsno svjedočanstvo o općenito stanju u medijskom prostoru u Bosni i Hercegovini. Pa, medijski prostor, ja bih rekao, je dosta šarolik. Ono što je s jedne strane dobro je da postoji jako puno privatnih medija. S druge strane, ono što je poprilično tužno je situacija da su, dakle, prije svega javnih medija, ja bih rekao na neki način, u jako teškoj poziciji. Dakle, ja ovdje govorim i kao član upravnog odbora BHRT-a. To je tema koju sam svakako htio govoriti. Biće posebna tema, ali hoću reći, dakle, da javni mediji su u poprilično teškoj poziciji. Oni su u značajnom dijelu, dakle, ja makar govorim o BHRT-u, dakle, i o radijskom, televizijskom dijelu programa, poprilično neovisno se proizvode. Dakle, moramo uzeti i obzir gdje se proizvode informacije, jer u ovoj državi je zapravo sve važno. A s druge strane imate dva entitetska emitera koji bi, ja bih rekao, da su servisi vladajućih struktura, odnosno vladajućih nacionalnih politika koji u njima vladaju. E, to sam htio kazati. Dakle, za nekoliko mjeseci Zoran Krešić će postati i predsjedavajući upravnog odbora BHRT-a. Jedna vrlo zahtjevna zadaća u vremenu kad se ta medijska kuća nalazi vjerojatno u najtežoj situaciji od svog osnutka. Da, doista je teško prije svega surađivati, raditi, određene stvari pokušavati učiniti ili pomaknuti na bolje. Prije svega u interesu BH javnosti, a onda i uposlenika, dakle 830 ljudi koji tamo rade. Kako stvari postaviti na način da se prije svega poštuje ljudsko dostojanstvo. Dakle, ljudi koji su tamo zaposleni, oni godinama nisu imali osiguran, dakle, uplaćen mirovinsko, zdravstveno, imali su brojni drugi problema. I kad stvari promatrate iz toga kuta, onda uglavnom se bavite pitanjima koje su vezane za egzistenciju. S druge strane, svi očekuju da imaju, odnosno da BHRT ima odličan program. Ono što je u ovoj godini, evo, malo na neki način popravilo krvnu sliku, to je potpisivanje ugovora, odnosno malo odhrvavanja sa ovim privatnim medijima, pa se uspjela dobiti utakmica oko zimske olimpijade, svjetskog nogometnog prvenstva, pa će to vjerojatno povećati gledanost. Ali da se vratim samo BHRT-u, dakle, vrlo je teško tamo funkcionirati. S druge strane, postoji i ona jedna druga istina koja kaže da je BHRT i mjesto gdje su ljudi, kao i u državnim institucijama, navikli da im plaća jednostavno liježe. Dakle, ja govorim o jednome dijelu ljudi, a da apsolutno ništa ne moraju raditi da bi opravdali taj svoj učinak. Ali to je, jeli, problem prije svega BHRT-a, unutarnje organizacije. Nadam se da će i tu kroz sistematizaciju stvari... Dobro, nisam ni ja neupućen. Tu su stvari zakonski postavljanje od, za razliku od, recimo, federalne televizije koja nema niti legalnog direktora, niti upravnog odbora. Je netko to u federaciji trpi, odnosno nekomu je odgovara takvo stanje? Pa vjerojatno je to tako. Vjerojatno je to tako. Ja namjerno neću upirati ovdje večeras prstom niti u jednu, niti u drugu, niti u treću stranu, ali malo prije sam rekao da su entitetski servisi uglavnom, dakle, glasila vladajuće nacionalne politike, dakle, iz sredina u kojima oni zapravo imitiraju program, dok je BHRT na neki način možda i paradigma cijele Bosne i Hercegovine. Zapravo svi se najviše kunu u Bosnu i Hercegovinu, a svi, dakle, apsolutno rade da ostvare svoje, ja bih rekao, nacionalne interese, pa čak i u nekome dijelu i ratne, političke i druge ciljeve koje nisu uspjeli ostvariti puškom i nekim drugim sredstvima. Pa evo, dugo se priča o reformi
javnog odnosno sustava javnog emitiranja. Različite su priče, netko neće plaćati, netko se poziva, evo recimo Šefik Džaferović se poziva stalno na poštivanje zakona iz 2000 neke godine koji je praktično neprovodiv i na taj način se također blokira mogućnost da ta televizija ostane na zdrave noge i da zapravo zahtjevi svih onih koji bi željeli konzumirati informaciju i sve ono što ide na jednom takvom servisu dođu na svoje. Ja bih rekao da je takva jedna zakovana situacija, odnosno pogled u kojemu se smatra. Mislim, je li moguće insistirati na provođenju zakona koji je napravljen prije više od 10 godina i pokazao se neprovodiv? Najprije jedna, ja sam na početku mislio da je to kao i svako povjerenstvo koje je napravljeno da ne uradi svoj posao, odnosno da ga otegne. Jedno povjerenstvo koje je napravljeno unutar državnog parlamenta koje je trebalo analizirati provedbu državnog zakona o javnom RTV servisu je zapravo pokazao da je više od 70% tog zakona niti je provedeno, niti se može provesti. To je zapravo svakom razumnom čovjeku. Kad odete kod liječnika i kad kažete da vas boli zub ili da je 70% uništen, vjerojatno ćete ga pokušati izvaditi ili nemam pojma riješiti na nekakav način. Ali kod nas čini mi se stvari puštaju da odu toliko daleko i jednostavno da se možda i odumre određeni dio grane javnog RTV servisa. Ja mislim da primjerice pokušaj ili na neki način da se stvari dovedu do toga da BHRT se ugasi kao emiter, odnosno servis, će dovesti do toga da će se apsolutno ugasiti i federalna radiotelevizija, ali i RTRS. Jer taj sustav je, koliko god sada izgledalo, razdvojeno međusobno povezan. I dakle, ako ne postoji jedan, bojim se da bi se i ta kula od karata apsolutno rasula do kraja. Čitajući komentare na brojnim portalima uz ogradu da ih pišu uglavnom ljudi koji nemaju što drugo raditi, onako one hejterske, kako se to kaže, puno njih ne bi bilo tužno da se ugasi sva tri javna emitera. Pa, najprije što se tiče komentara, dakle, bilo na društvenim mrežama, bilo pod raznim nikovima, dakle, uglavnom anonimnih ljudi, uglavnom su to politički aktivisti koji su plaćeni da rade takav vrstu posla i čak je postala jedna vrsta istraživanja koje je zapravo to pokazalo. S druge strane, u dobrome dijelu je javni RTV servis na izvjestan način doprinio da se na takav način razmišlja. Ono što je apsolutno potrebno, potrebno je dakle napraviti jednu, ne bih rekao revoluciju, ali evoluciju i na način kako nastupaju, ponašaju, kako se prema javnosti ophode i dakle novinari i te tri radijske i televizijske kuće. Potreban je jedan puno dinamičniji pristup, dakle pristup koji je prilagođen. Pa i kad pogledamo određene news televizije, pa na kraju krajeva usporedimo i našu TV, primjerice na BHRT-u, nemate emisiju kako ima Mario Vrankić, odnosno kako ima naša TV, što je zapravo nedopustivo. Dakle, oni moraju razmišljati na način da ljudi žele vidjeti u toj emisiji, odnosno žele vidjeti sukobljavanje različitih razmišljanja i mišljenja. Takve, recimo, emisije nemate na BHRT-u. Dobro, sve je danas zapravo politika, cijeli život je zatrovan politikom u svim sferama, manje ili više, a to zapravo ne donosi dobro nikomu. Odlaze mladi ljudi, odlaze i Srbi, odlaze i Bošnjaci, odlaze i Hrvati, odlaze i Sejdić, Finci, odlaze svi. Ma ja ne bih stvari samo vezivao uz politiku. Ono što je jako bitno reći je da smo svi odgovorni na svom dijelu posla kojega obavljamo i tu apsolutno vidimo odgovornost, dakle, najprije ljudi koji biraju. Napravim ja to ekvidistant prema svima. Apsolutno. Dakle, ja najprije vidim odgovornost ljudi koji godinama biraju jedne te iste politike. Dakle, meni je smiješno ili vrijeđa zdravu pamet kada nam Valentin Incko ili bilo kod predstavnika međunarodne zajednice kaže narod je super, političari ne valjaju. Pa ko onda bira te političare? To je vrlo legitimno pitanje. Dakle, biraju oni isti koji kao eto valjaju, a ovi kao ne valjaju. Dakle, s druge strane, dakle, svi mi na osobnome planu, dakle, ja cijeli život, ne kažem da je moj primjer nešto što treba posebno isticati, ali makar nastojim na taj način i promišljati, raditi, funkcionirati. Dakle, ja svaki dan učim. Ja doslovno svaki dan pokušavam investirati nešto novo u sebe, čitati, ovladavati, neka preuzimati nova znanja ili pokušavati nešto napraviti da napravim određeni iskorak. Ja bih volio pitati bilo koga, dakle, od naročito mladih ljudi koji očekuju promjene u društvu, oni moraju sami sudjelovati od najbanalnijih promjena u društvu. Od toga da Mostar mora biti čist, a nije čist danas. Svi vidimo da nije. I neki dan kad sam hodao ulicom, dakle, apsolutno sam se zgrozio, gotovo da ne uporabim kakvu, ipak je eter, kakvu riječ, kada jedan dečko, nakon što je pojeo kiflu iz pekarne, je jednostavno samo bacio ovaj papir. Ono, došla mi je na um ona reklama od prije rata,
ali ovo nije moj papir i onda je ovaj rekao, odgovorio iz one reklame, ovo je naš grad. Dakle, svi moramo činiti na svojem mjestu da se stvari mijenjaju. Dakle, bilo da je to stvar opće kulture, stvar nekog educiranja, doeduciranja. Meni je smiješno kad ljudi odlaze u Njemačku, a veliki je broj slučajeva, ili na zapad koji odlaze, i onda kažu, ok, otišao je tamo, pronašao posao, sve je super, divno i krasno. Koliko ga se zaposlije, zaposlije se kod privatnika. Kada dođe u Bosnu i Hercegovinu, kaže, očekuje posao od države. Pa mislim, ni u Njemačkoj, njemačka država ne daje poslove, nego ih daje neki privatnik koji stvara dodatnu vrijednost. Druga je stvar što se ovdje privatnicima ne omogućava da tako slobodno razvijaju, ja bih rekao, jedan drugi segment društva, jednu ekonomiju, jednu zdravu konkurenciju, a o svemu se može razgovarati. Ali kažem, problem je, ja bih rekao, u svima nama. Problem je ambijenta u kojem danas živimo. Došlo do posvemašnje erozije svih pozitivnih vrijednosti, etike, morala, čega god hoćete. I to opet, s druge strane, rađa apatiju i nespremnost da se uhvati u koštac s problemima. Ma potrebni su nam hrabri ljudi koji su spremni svjedočiti svaki na svome mjestu. Ja pri tome ne mislim da je hrabrost sada ustati i reći da je HDZ pljačkaška stranka ili da kaže o predsjedniku stranke ovo ili bilo što drugo. Meni je velika hrabrost to, primjerice, da netko, primjerice, iz gradske uprave pokrene akciju da se očisti Mostar. Ako nisu u stanju ujediniti 5 komunalnih poduzeća, onda idemo ko Milan Bandić uzeti lopatice u ruke, vrećice i počistiti grad. Dobro, mi ćemo u ovoj emisiji prokomentirati i aktualna događanja. Evo, još se nije slegla prašina oko Junckerove posjete u Bosni i Hercegovini, odgovora na upitnik Europske komisije. To je ovako jedna čudesna sintagma koja, uvjeren sam, velikom broju ljudi koji žive u Bosni i Hercegovini nije baš najjasnija, ali očekuju nešto puno od toga. Je li to stvarno nešto tako značajno ili je novi igrokaz za narod? Prije svega, put, kada idete na neki daleki put, morate učiniti prvi korak. To je kineska poslovica. Zapravo, Bosna i Hercegovina, ja bih rekao, presporo ide prema tome cilju. Cilj je reformirati društvo, stvoriti uvjete konkurencije. Nisu svi isto krivi zato što Bosna ide presporo. Apsolutno točno. Dakle, cilj je stvoriti, prije svega, ja bih rekao, jedno društvo koje će biti konkurentno, koje će na neki način odgovoriti svim standardima koji danas Zapad ima, kojega smo mi bili jako blizu. Ja bih rekao, ja nisam nikakav jugonostalgičar, niti ću govoriti u tome dijelu, ali dakle, puno smo bili bliže i prije 26-27 godina nego što smo to danas. Ali ako smo evo prolivali mlijeko zadnjih 27 godina, ja mislim da je stvar da konačno okrenemo novu ploču i da počnemo razmišljati kao pravi Europljani, a što apsolutno mislim da jesu. S druge strane je posve jasno ono što ste rekli, dakle, da svi jednako ne pušu u ta kola koja se zove Europska unija i NATO, neki imaju neke druge ambicije. Bilo da su to euroazijske integracije, malo dalje istočne, za mene je jedina integracija, jedina logična integracija zapravo Europska unija i NATO. To je u stvari obitelj u kojem Bosna i Hercegovina mora i treba živjeti. Dobro, to je ona iskrenost koju sam malo prije spominjao. Čini mi se da su svima puna usta euroatlantskih integracija, ali povremeno se drži figa u džepu, postoje ti pogledi upereni, zašto ne kazati, ili prema Turskoj ili prema Rusiji. I onda je pitanje tko doista želi ili makar tko iskreno želi ući u Europsku uniju sa svim svojim nedostacima, manama, problemima koje očito postoje, sa lošim iskustvima sa kojima se evo sučeljava recimo jedna Mađarska pa još neke druge zemlje koje naprosto žele skoro pa izići. One u stvari traže prosto za sebe. Razmjerno dobro poznajem situaciju u dakle, toj takozvanoj višegradskoj skupini unutar Europske unije koje čine dakle, Češka, Slovačka, Mađarska, Poljska. I oni su na neki način se doživljavaju kao proruski blok unutar Europske unije, što zapravo nije točno. Oni se pokušavaju oduprijeti, što je posve legitimno kao predstavnici nacionalnih dakle, predstavnici nacionalnih država, dakle, želi ostvariti svoj prostor pod tim suncem Europske unije. Nije apsolutno jednako, dakle, na jednak način ne može utjecati Mađarska, Poljska, Slovačka, Češka na politiku i zakonodavstvo Europske unije. Ako primjerice Orban ne želi izbjeglice u svome dvorištu, molim lijepo, dakle, ne može mu netko iz Brisela nametnuti jednu takvu vrstu ponašanja. Ali da se mi vratimo Bosni i Hercegovini. Dakle, kada je u pitanju samo dakle, put prema Europskoj uniji, odnosno NATO-u, ja vidim puno važniji, dakle, za mene je apsolutno puno važnija priča članstvo u NATO-u. Dakle, ja je vidim apsolutno prije
puno prije nego što je to samo članstvo Europske unije. To je apsolutno neostvarivo u ovakvoj kompoziciji Bosne i Hercegovine. Ali s druge strane, dakle, taj put prema NATO-u jamči jednu vrlo važnu stvar. A ono kaže dakle, da Bosna i Hercegovina, njezin integritet je apsolutno neupitan. Nakon toga nestaju ove sve priče strašenje i plašenje kako slušamo zadnjih dana od spasitelja Bosne i Hercegovine kao eto, neko opet hoće podijeliti Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ta priča sa NATO-om, članstvom NATO-u, apsolutno cementira tu priču. Dakle, nije zabilježeno da je, po znacima navoda, zemlja članica NATO-a napala drugu zemlju članicu, osim Turske i Grčke u njihovom sporu. Ali, dakle, da sad zamislimo situaciju da će Hrvatska sa svojim kopnenim i drugim jedinicama napasti Bosnu i Hercegovinu i cijepiti Herceg-Bosnu kao svoj dio prostora. Dakle, to je apsolutno smiješna priča i priča koju slušamo posljednjih dana. Nakon toga, cijela priča, dakle, oko članstva u Europskoj uniji, ja bih rekao da ja sam posve uvjeren da bi išla puno brže. Međutim, pošto je članstvo u NATO isto kao priznanje Kosova sigurno na poprilično dugom štapu, gledajući iz aspekta 2018. godine, a izbori su ove godine, čini mi se da će opet biti aktualne priče koje će plašiti ljude. Spominjan će se rat, ratna retorika, zatezati odnosi. Poslije ću imenovati, naravno, na koga prije svega mislim kad spominjem ove stvari. I ne očekuje nas, čini mi se, situacija koja može obećati pa svjetlost na kraju tunela, makar u razmjerno brzom vremenu. Ma ja iskreno vjerujem da će se dogoditi ta promjena. Dakle, ja vjerujem da će se dogoditi promjena već nakon sljedećih izbora. Ono što... Hoće li ih biti, Zorane? Biće izbora. Vrlo je upitno, dakle, razgovarat ćemo pretpostavljanje implementaciji izbornih rezultata. Dakle, ja očekujem, makar na državnoj razini, može se uspostaviti vijeće ministara. Dakle, i bez Doma naroda, ako se ne uspostavi, problem je što to vijeće ministara neće moći donositi zakone koji će moći proći kroz oba doma državnog parlamenta. Koja je moja svrha onda? Ja vjerujem da će međunarodna zajednica uspjeti u nekoliko sljedećih mjeseci, ne bih rekao zavrtanje ruka, više tim posredničkim odnosom uvjeriti jednu i drugu, prije svega stranu, da postignu dogovor oko izmjena izbornog zakona. Ali ono što već sada se na neki način može opipati kao puls ili kao dio nečega što se vodi kao dio političkih razgovora, određene političke stranke koje danas čine apsolutnu vlast u federaciji, državi BiH, prije svega tu mislim na SDA, ja iskreno očekujem, odnosno vidim kako se stvari razvijaju, neće im biti mjesta u vijeću ministara nakon 2018. godine. Dakle, već se sklapa određena vrsta koalicije, saveza između, po znacima navoda, tih lijevih građanskih stranaka, SNSD-a i na neki način posredno i Hrvatskog bloka koji dolazi sa strankama čije je sjedište uglavnom u Mostaru. Dakle, nakon toga, a vjerujem da će u takvom sazivu vlasti biti i SBB, dakle, dobit ćete jednu puno, ja bih rekao, zdraviju, racionalniju situaciju u kojoj ćete konačno moći razgovarati o racionalnim stvarima, ne stalno vraćati se na priču UZP-a, Haški presuda, dakle, izmišljanje stalno problema sa svim susjedima, vrlo racionalno sve probleme treba staviti na stol, ali ih na takav način treba i rješavati, ne plašiti ljude stalno ratovima i nekim velikim patriotizmom. Ljudima još uvijek onako zvoni ušima prilično da mu zatepam rigidni nastup Bakira Izetbegovića na hrvatskoj televiziji, onoj već čuvenoj emisiji Nedjeljom u dva, gdje je spominjao i rat. Evo posljednje izjave, opet vrlo predvidivo, budući mu se stranka cijepa po svim šavovima, ide se na nove konfrontacije, na izmišljanje novih konflikata, pa se najavljuje zatezanje odnosa sa Hrvatskom radi nekih hrvatskih grijeha. Neće valjda opet biti Pelješki most ili nešto tako u pitanju, možda je nešto teže. Bakir Izetbegović, doista, kao što ste rekli, ima ozbiljan problem unutar vlastitih političkih redova. Dakle, njegova stranka, uz to što se zna koliko zastupnika, koliko frakcija postoje, postoje i unutar samoga Sarajeva dvije ili tri frakcije koje se međusobno ne podnose. Trenutačno je velika, ja bih rekao, inflacija fotelja, stolica. Koliko ima zadnjica koje bi željeli sjesti na te sve moguće fotelje. S druge strane se i vidi jasno ova situacija, dakle, da je upravo tim zatezanjem stalnim konopca, odnosno na neki način podizanjem tenzija, SDA sam sebe izbacio iz igre. Ono što sam posve uvjeren, a u nekoliko navrata sam radio intervju, dakle, sa ljudima koji će zasigurno predstavljati vrlo važnu kariku u sljedećoj na garnituri vlasti, to je prije svega SNSD, gospodin Dodik je vrlo otvoreno rekao da će učiniti sve da SDA ne bude u vlasti. Dakle, jedini način kako da ostanete u toj vlasti ili da dobijete dovoljan broj mandata je da dižete tlak ljudima.
Vrlo teško je govoriti o onih 100.000 radnih mjesta koji su obećani. Zapravo, vjerojatno se može govoriti o 100.000 ljudi koji su napustili Bosnu i Hercegovinu. Dakle, jedini način, kao što ste malo prije rekli, je podizanje, ja bih rekao, jednih ratnohuškačkih tenzija koje neće prije svega, ja mislim da će se prije svega obiti o glavu SDA, koja, procjenjujem, nakon sljedećih izbora će biti najveći gubitnik. Pa niz je autogolova zabilježeno tu od one nesretne tužbe za reviziju presude sa Srbijom, koja je unaprijed bila izgubljena. Na kraju se pokazalo da je to tako bilo preko Pelješkog mosta gospođe koja se voli voziti službenim autom u Tuzlu. Pa imate situaciju i sa razvojačenim braniteljima, sa potonulom Tuzlom, sa evo stranačkim prvacima koji Tuzli bacu jedni drugima bombe. Gore je u Ukrajini također vrlo zanimljiva situacija sa čovjekom vrlo mutne prošlosti koji vodi tu stranku. Ima nadima kao neka životinja, čini mi se opasna maca, velika, pa događanja u Sarajevu. A to s druge strane, po razmišljanju nekih analitičara, može biti opasno jer atomizacija na bošnjačkoj političkoj sceni će dovesti do situacije da sutra ne znate s kim razgovarati kod formiranja nove vlasti. Mislim da će tu situacija biti puno čistija. Ono što je vrlo važno u toj cijeloj priči reći je da je, ja bih rekao, tu cijelu cijeli ambijent je na neki način, to biti preslobodan i reći, je zagadio osobno Bakir Izetbegović. Ja se prisjećam, dakle, SDA je prije svega neupitan politički faktor u Bosni i Hercegovini, dakle, bit će prije i poslije Bakira Izetbegovića. Prisjećam se vremena kada je njegov pokojni otac vodio tu stranku, kada je naslijedio Sulejman Tihić. I tu je također bila priča da čak ni Alija nije htio da Bakir naslijedi dakle, vrh, odnosno da preuzme vrh SDA. Prisjećamo se svi vremena Sulejmana Tihića. To je bilo puno racionalnije vrijeme. Dakle, to je bilo vrijeme kada se događale i važne političke reforme u kojoj SDA je bilo... Čovjek niskim nije svadio. On je kao pletilja čipke bio beskrajno strpljiv i nije radio na konfliktima. Dakle, ja bih rekao, prije svega jedna i posavska duša. I ono, dakle, to je vrijeme kada su se provodile najsnažnije reforme. Kada SDA apsolutno je bila dakle, jedna od stranaka koji su bile generator svih mogućih reformi. Sada je SDA, doista to mogu odgovorno tvrditi, stranka koja najviše koči sve procese, uključujući i priču o Europskoj uniji. Ono što je priča, kad smo malo prije spominjali, dakle, oko procesa pristupanja Europskoj uniji, zapravo najveći problem je pravio ljudi iz Vijeća ministara, ljudi predstavnici SDA. Nije se zapravo htjela prihvatiti činjenica da se uspostavi mehanizam koordinacije. Mehanizam koordinacije je vrlo jednostavno tijelo koje kaže ako je nešto u nadležnosti Vijeća ministara, ono će dati presudnu odluku oko toga da se određeno pitanje usuglašava, odnosno da se ta pitanja koja su već slana u Brisel se usuglašuje sa entitetskom, odnosno županijskom razinom. Dakle, ignorirala se činjenica da uopće postoje županije. Pa se onda izmišljao problem kao to mehanizam koordinacije nije uspostavljen, a donesena odluka. I onda isti zakon usvoje nakon dvije godine koji je praktično istoga sadržaja. Mislim, jako komplicirana priča. Znam da je vrlo to teško gledateljima razumjeti, ali SDA apsolutno stoji iza te cijele priče pokušavajući cementirati priču. Ok, nas je 50+1% i mi ćemo odlučivati o svim bitnim pitanjima i bit ćemo najdominantniji. To je pogrešno za Bosnu i Hercegovinu, u kojoj postoji sveto trojstvo još iz vremena Jugoslavije. Pa sve više i visoko pozicionirani srpski političara koji se prisjećaju vremena Miloševićevog ponašanja po sličnoj matrici. Evo, Jugoslavije više nema. To mi je prije 10-15 godina Ivanić prvi rekao da bošnjački politički establishment pravi iste pogreške kao srpski politički establishment u bivšoj Jugoslaviji sa onim krucijalnom rečenicom, a Jugoslavije više nema. Ne prizivam takav raspad, da se razumijem. Naravno, da ne bi nitko, bio, da ne nitko, bi bio pogrešno shvaćen. Nitko ga ne priziva. Vrlo je teško usporediti bilo koga s Miloševićem, jer je on bio generator apsolutno i u tome vremenu krvavog raspada. Matrici razmišljaju. Nas je najviše, najdominantniji narod, bit će onako kako mi kažemo. Matrica je apsolutno ista. Dakle, apsolutno ista. Ja bih rekao da su dakle, ti ljudi koji trenutačno predstavljaju u bošnjačkoj politici, oni koji predvode bošnjačku politiku, ja bih rekao da su loši učenici te i takve škole. Cijenjeni gledatelji, moj vaš večerašnji gost u emisiji Dobar loš zao, Zoran Krešić, novinar Večernjeg lista BiH, čovjek na izvoru informacija već dugi niz godina, čovjek kojeg čitate, vrlo često slušate i kao komentatora društvenih zbivanja, a večeras prvo malo privatno, onda o stvarima koje čini život naš ne baš tako sjajan svakdanji. Malo reklama.
ovaj spot vezan uz sport me podsjeti da prenesem pitanje jednog našeg gledatelja. Pita uvaženog gosta večeras, preferira li Real ili Barcelona? Pa ja bi, s obzirom da znam tko vam je postavio pitanje, mislim da je u pitanju provokacija, ali tu nema nikakve dvojbe. Dakle, meni je to apsolutna istoznačnica vezano za ovu regiju, vezano uz ono što predstavlja Barcelona u Španjolskoj, dakle kao jedan otpor tom unitarizmu. S druge strane, Zrinski kao jedan, ja bih rekao, više od nogometnog projekta, apsolutno je jasno. Zrinski i Barcelona. Dobro, idemo dalje. Zašto je, Zorane, teško provesti presudu Ustavnog suda po apelaciji Bože Ljubića? Pa istodobno je teško i jednostavno pitanje. Zapravo, pa da, vjerojatno je tehnički, ali sve drugo ukazuje da nije baš tako jednostavno. Iako ja ne znam zašto se toliko raspravlja o presudi Ustavnog suda, ona se valjda sprovede, a ne priča se, ne traže se modaliteti sprovedbe. Ja sam kao jedan od ljudi koji su poprilično u novinarstvu, ja bih rekao, seriozni. Dakle, ja sam toliko ozbiljno u dva ili najmanje tri navrata proučavao presudu Ustavnog suda koja se tiče apelacije gospodina Bože Ljubića. I s druge strane sam u više navrata također čitao odluku Ustavnog suda koji je odbio apelaciju Bošnjačkog kluba zastupnika, odnosno izaslanika u Domu naroda, koji je ocijenio da prijedlog HNS-a koji je bio u državnom parlamentu i koji je pao zahvaljujući glasovima bošnjačkih stranaka, dakle nisu u njemu našli ništa sporno. Svi odgovori kako treba provesti presudu Ustavnog suda u slučaju Ljubić pišu već to u toj presudi. Dakle, i svima je mislim da je za razumijevanje kod naših gledatelja najvažnija, evo, jedna kratka, neću reći definicija ili pojašnjenje, zapravo radi se o legitimnom predstavljanju naroda, je li tako? Ma, stvar je uproštena do kraja. Ustavni sud, ja bih rekao, je održao prije svega ono što javnost malo zna. Ustavni sud je održao lekciju prije svega u uredu visokog predstavnika koji je nametnuo izmjene Ustava entiteta u kojem je upravo uveo probleme s kojima se mi sada suočavamo. Dakle, dvije presude je Ustavni sud Bosne i Hercegovine donio koje su kontra onoga što je nametnuo ured visokog predstavnika. To su presude za Mostar i to je presuda o izboru izaslanika za Dom naroda. Ključ je sljedeće, osigurati da Hrvati tamo gdje žive izaberu izaslanike za Dom naroda. Dakle, odnosno Bošnjaci tamo gdje žive da izaberu izaslanike za Dom naroda, odnosno Srbi tamo gdje žive da izaberu izaslanike za Dom naroda. Maskirati činjenicu, što je zapravo sad problem. Sad se pojavila jedna vrlo zanimljiva situacija. Malo prije smo govorili o tomu da je 50+1% je bilo jako važno bošnjačkoj političkoj eliti da pokaže da su oni većinski vlasnici. Zato je bilo važno objaviti rezultate popisa stanovništva. U dioničkom je društvu zvanom Bosna i Hercegovina. I onda kad imate tu zlatnu dionicu, možete maltretirati sve ostale. Zapravo to nije ono što je se pokazalo sada, da taj popis je stvari rasvijetlio tamo gdje su Hrvati prognani, odnosno tamo gdje ih više nema. I vrlo je jednostavno pojasniti ljudima. Dakle, bošnjačke stranke i dalje što sada uglavnom objašnjavaju ljudima kako Hrvati neće moći biti izabrani iz određenih županija, uporno skrivaju jednu notornu, važnu činjenicu. Isto kao za slučaj Mostar. Dakle, u općini Jugoistok, primjerice, ima 3.500 birača. Općini Jugozapad, bivšoj općini Jugozapad, Mostar ima 25.000 birača. To su izborna područja, tako? Dakle, to su izborna područja. Vrlo je slično i sa županijama izbori za slanika za Dom naroda. I oba ta izborna područja daju po 3 vijećnika za gradsko vijeće. Dakle, odnos vrijednosti glasova između jugoistoka i jugozapada je više od 8 puta. Odnosno jugoistoka i jugozapada. Dakle, više od 8 puta. U slučaju primjerice Goraždanske županije gdje živi 24 Hrvata po posljednjem popisu i Posavske županije gdje žive 36.000 Hrvata, razlika je 1400 puta. I sad čujemo u zadnje vrijeme, dakle, od dijela bošnjačkih stranaka koji pokušavaju objasniti kako se to radi da se spriječi diskriminacija, dakle, ljudi tamo i predstavljaju Dom naroda kao dom kantona. Dom naroda je dom konstitutivnih naroda. On se zapravo tako i zove. Ne treba ga dodatno tumačiti. I tamo se biraju predstavnici gdje doista Hrvati žive. Postoje vrlo jednostavno izračunati kako doći do formule, kako izračunati gdje se biraju predstavnici i zaslanici za Dom naroda. Ako je 17
izaslanika u Federalnom domu naroda, ako je 380 tisuća Hrvata koji imaju pravo glasa, taj broj se podijeli i točno se zna kolika je vrijednost mandata. Ne treba izmišljati toplu vodu. Ako u Zapadno-Hercegovačkoj županiji živi 85 ili 90 tisuća ljudi, njima prepadaju dva mandata. Ako u ovoj županiji živi 100 tisuća Hrvata, onda i pripadaju četiri. Dakle, matematika je vrlo jednostavna. A što se ne želi prihvatiti ta činjenica, to je zapravo zbog mogućnosti apsolutne dominacije. Bošnjaci prije svega sada kontroliraju bošnjački klub, dakle svi 17 vijećnika, većinom srpski klub, dakle svi se najveći broj se izabere u Sarajevu, iako tamo ne živi više od 120 tisuća Srba, i kontroliraju klub ostalih. Dakle, prije svega ono što je meni problem, meni je čak, sad ću možda iznenaditi ljude, meni je puno veći problem to, i to je klasična diskriminacija, ali meni je krivo što se predstavnici manjina uopće oko toga ne bune, u stvari to govore kako su i oni u funkciji jedne sarajevske politike. Dakle, u klubu ostalih, koji je po meni klub manjina, a ne klub ostalih, svih sedam izaslanika su Bošnjaci koji su se lažno predstavili, predstavljajući se kao Bosanci, Hercegovci i drugi itd. Ono što treba napraviti, bilo bi jako pošteno to napraviti upravo u Domu naroda, da se napravi klub manjina, a ne klub ostalih, u kojem će biti zajamčena mjesta za gospodina Deru Sejdića, za gospodina Fincija, za predstavnike nacionalnih manjina, a ne za ljude koji će manipulirati sa svojom nacionalnošću od izbora do izbora. Dobro, u ovoj zemlji se svatko može predstaviti kako god hoće i to bez problema prolazi. Dakle, to apsolutno nije sporno. Postoji mogućnost da se netko izjasni kako god želi. Problem je kad se to politički zloporabi. Dakle, to je doista problem. Mi smo imali situaciju prije nekoliko godina kada su se ljudi koji su u jednom mandatu bili Bošnjaci odjednom postali Srbi. Dakle, samo da bi zagrijali fotelje, odnosno da bi ostvarili određene svoje političke interese. Ono što je problem, što političko Sarajevo želi na tome graditi dominaciju na druga dva konstitutivna naroda. Zapravo to je kršenje, ja bih rekao, i presude Ustavnog suda iz 2000-te na koji se oni uglavnom pozivaju, tražeći da se konstitutivnost ostvari na cijelom teritoriju. I sad se opet poziva u pomoć međunarodna zajednica, ma šta to značilo. Poziva se i visoki predstavnik da intervenira, iako je evo, bjelodano jasno da je odluka Ustavnog suda takva kakva jeste i ne treba dodatna tumačenja. Postoji li mogućnost da se jedan poznati austrijski matematičar opet uključi u rješavanje problema? Makar koliko ja imam informacija, dakle, ukoliko se stvari, da dovedemo stvarno do kraja, ukoliko se ne postigne dogovor o izmjenama izbornog zakona, Bosna i Hercegovina, odnosno, ja bih rekao, i Bosna i Hercegovina i Federacija BiH će imati otprilike status Mostara. Gospodin Čavara će biti poput Ljube Bešlića, raspustit će se parlament, dakle, imenovat će se ljudi u zastupnički dom, Dom naroda se neće moći popuniti i imat ćemo jednu, ja bih rekao, početak, latentnu krizu koja može prerasti i u neki puno veći problem. I komu je to u interesu? Dakle, to je u interesu očigledno ljudi koji računaju da će na mišiće pokušati rješavati stvari. Mislim da je to apsolutno nakaradno očekivati. Prije svega zbog toga što Bosna i Hercegovina nije kao što neki misle ili makar imaju trenutačno određene poluge vlasti da mogu upravljati cijelom sudbinom Bosne i Hercegovine. Ovdje je zapravo suština u sljedećem. Problem je utoliko što se još uvijek ili ne priznaju ili se na neki način nastoje poništiti i identiteti i entiteti, ja bih rekao. Dakle, ne možete graditi Bosnu i Hercegovinu bez uvažavanja njezinog svetoga trojstva. Ono što imamo u Bosni i Hercegovini su, dakle, već identificirane, ja bih rekao, tri nacionalne zajednice koje su i politički i svakako drukčije, samosvjesne, i one su činjenica Bosne i Hercegovine. Ne možete ništiti te identitete. To je apsolutno pogrešno. Ti ljudi koji misle na taj način graditi sudbinu Bosne i Hercegovine, odgovarali smo malo prije na slično pitanje koje je, nažalost, paralela s Beogradom, ja je ne volim povlačiti zbog načina kako se sve događalo, ali apsolutno je to ista politička matrica. Ona nanosi, ja bih rekao, štetu i nanijeće najveću štetu onima koji na njoj grade političku budućnost. Napose su jako bučne male stranke koje u prefiksu imaju Hrvatski. Ja pokušavam negdje doći do nekog zastupnika kojeg imaju makar u općinskim vijećima, pa nema ni njih. Ali evo u medijima koji se vole nazvati velikim, javnim, državnim, kako god hoćete, ima jako puno prostora. Na koje ste stranke mislite? Je li sad neka Hrvatska stranka ili kako se već zove. Dakle, to su marginalne male strančice kojih nema nigdje u parlamentima, ali svaki taj
istup u javnosti kojima evo, pušu tu istu tikvu kao sarajevska politika se raspuše kao nekako dominantno razmišljanje u Hrvata? Ma, to je apsolutno slična priča kao što smo pričali o medijima. Dakle, ono što je problem je ovdje što poželjni glasovi dobivaju prostora u poželjnim medijima. To je zapravo skandal. Ne možete vi očekivati od nekog predstavnika, po znacima navoda, ljevice iz Širokog, iz Poslušaja, nekih drugih sredina ili, nemam pojma, nekog, po znacima navoda, neovisnog intelektualca, on ne predstavlja dominantno stajalište Hrvata u Bosni i Hercegovini. On zapravo ne predstavlja nikoga, ja bih rekao. Jednako kao što malo prije ste spomenuli, gospodin Božo Skopljaković vjerojatno predstavlja jednu skupinu ljudi koja je sami sebi dostatna. Dakle, najbolje o njima govore izborni rezultati. Ja nemam ništa protiv ni hrvatske stranke, ni bilo koje druge političke opcije. Zapravo ono, njihov jedini legitimitet se odražava na tome da oni imaju primjerice, koliko sam ja uspio računati, 4 zastupnika, a i to je upitno, u županijskim skupštinama. I sad kad to uspoređujete sa strankama HNS-a koji vjerojatno imaju 400 ili 500 zastupnika i onda to komparira, stavlja tu isti koš i uspoređuje kakva je politika HNS-a, čovjek svaki dan piše priopćenje o HNS-u, očigledno da ima neki dodatni motiv zašto to radi ili pak ucijenje, ja ne znam treće. A i šef mu je jako zanimljiv, čovjek koji se hvali da je odbio potpisati Daytonski sporazum, onda ga je, odnosno nije ga parafirao, teatralno je napustio, a u Parizu ga je potpisao, Krešo Zubak. Vrlo je zanimljiva uloga ovih stranaka koji sebi tepaju kako su građanski. Ma, što je to zapravo građanski? Evo, nedavno su i te stranke pozivale na naoružavanje samo jednog naroda ili samo jednog MUP-a. Mislim da je strahovito veliki medijski tretman i gomilu priopćenja doživjelo naoružavanje MUP-a Republike Srpske koje je potrošeno, čini mi se, volio bi da nema nijedne puške u ovoj zemlji, da se razumijemo odmah, ni automatske, ni bilo kakve. Ja sam čovjek koji ne voli oružje, ali skoro isto toliko novca je potrošio MUP Sarajevskog kantona, pa to se baš ne komentira na sličan način. A to je samo pitanje prezentacije. Dakle, mi uglavnom smo... Što će toliko automata jednim i drugim na koncu? Ja iskreno ne bih ulazio u prosudbe treba li policiji dugo oružje ili ne treba. Dakle, mi se suočavamo i sa raznim prijetnjama. Dakle, pitanje terorizma i nekih raznih drugih situacija. A moguće su čak i ovi prosjedi branitelja. Moguće je da ih je neko namirisao pa da brani one koji su na vlasti od bojeći se vjerojatno branitelja. Ja stvarno ne znam šta je razlog. Ali ono što je suštini problem takozvane građanskih stranaka je što oni nemaju niti ideologiju i oni pokušavaju biti kopija SDA na još radikalniji način, što je jako loše. Dakle, ono što čujemo od, pa na kraju krajeva i od SDP-a, dakle, sad ću namjerno ići tom linijom, kako gradacijom, dakle, ko je najlošiji u toj cijeloj strukturi. SDP je najumjereniji, onda dođe DF i onda dolazi Građanski savez. Malo ispod naša stranka. Dakle, te sve stranke doslovno zagovaraju rat. Dakle, a Građanski savez je stranka koja je izdala u zadnje vrijeme priopćenja i nastoje doista parirati Bakiru Izetbegoviću pozivajući na naoružavanje Bošnjaka, da se čovjek upita jesu ovi ljudi uopće normalni. A s druge strane, ono što se apsolutno mi je drago, dakle, da vjerojatno u svojoj silnoj potrebi da se svide tome biračkom tijelu kojima se oni obraćaju, se identificiraju sa Bošnjacima. Što je jako dobro. Dakle, da se konačno su maske pale i konačno se zna da te stranke u stvari dominantno predstavljaju bošnjačku politiku, odnosno bošnjačko političko tijelo. Pa možda je izborni zakon najbolje lakmus papir koji objašnjava da su na jednoj strani bošnjačke, na jednoj strani hrvatske stranke i Srbi se ponašaju isto kao Alija 1991. kad je rekao nije to naš rat jer njih ne zanima taj sukob, kako mi reče sinoć jedna kolegica iz Republike Srpske u Dolini Suza, tako zovu trenutačnu federaciju. Dobro, što ćemo s ovim građanskim strankama koje su uzeli i tapiju na antifašizam? Odnosno za proglašavanje svakoga živog fašistima ako ne ulazi u njihovo viđenje budućnosti, organizaciju Bosne i Hercegovine. Dakle, gdje se dobivaju, pitao sam malo prije za neke druge licence, gdje se licencira čovjek za antifašistu u vremenu kad, evo i od Čomskog pa dalje vodećih teoretičara ljevice kažu da danas zapravo fašizma više i nema. Prema tome ne može biti ni antifašista, ali evo puna i Bosna i Hercegovina.
Ma, obično kad komentiram dakle, određene društvene procese i kad komentirate s ljudima koji sebe deklariraju ili se u javnom dakle, medijskom prostoru nastoje deklarirati kao antifašista, ja se predstavim kao još veći antifašista od tih. Zapravo problem je onome što ste malo prije rekli. Kod nas je antifašizam apsolutno nije doživio ili nije na pravi način prezentiran ili nije doživljen kako je to doživljeno na Zapadu. Ono što je kod nas problem i nikako se ne može skinuti taj znak jednakosti, a to apsolutno nije jednoznačno. Dakle, mi imamo rezoluciju Europskog parlamenta koji govori o osudi svih totalitarizama. Dakle, ta rezolucija ne trpa u isti koš nacizam, ne trpa u isti koš druge režime, ali jasno govori o osudi i komunizma i svih drugih totalitarizama. U Bosni i Hercegovini, ono što je problem, dakle, da sam ja predstavnik tih građanskih stranaka, ja bih apsolutno se držao toga antifašizma, ali ne možete to staviti u istu ravan sa komunizmom. Dakle, to su apsolutno dvije nespojive stvari. I kad već govorimo o tim europskim vrijednostima, dakle, to nisu europske vrijednosti. Antifašizam i komunizam ne idu jedno pod ruku s drugim, a oni to, čini mi se, uporno brkaju i bojim se da time jako puno i gube. Prije su bili popularni, nepopularni, bilo je popularno nekoga nazvati nacionalistom, pa šovinistom, a sad fašista koliko god hoćete u vremenu kada fašiste ne prepoznaju oni koji su valjda najmeritorniji za to, ljudi koji imaju vrhunsku reputaciju, spomenuo sam Čomskog pa dalje. No dobro, antifašizam je, to sam pitao i prošlog gosta, po razmišljanju istih tih ljudi čiji je kredibilitet nesporan i čije se knjige i misli čitaju i citiraju diljem svijeta, antifašizam je novi opijum za narod. Ono što je kod nas, dakle, na neki način se pokušava. Mostar je možda jedan od najzanimljivijih slučajeva koji se to na praktičan način može pojasniti. Dakle, niko ne spori tekovine i vrijednosti narodno-oslobodilačkog pokreta. Dakle, ali svatko normalan spori činjenicu da su OZNA, komunisti i drugi koji su se obukli u te iste šinjele činili iste zločine koji su činili ustaše. Dakle, za mene nema tu nikakve razlike. I sad, ono što je jako loše je pokušaj da se te ljude amnestira i za te zlo i zločine koji su činili. Dakle, oni apsolutno čine loše prema pokretu antifašizma i prikazuju ga na jedan posve drugi način nego što on to apsolutno jeste. U tome je srž cijelog problema. Ne možete nekoga kojima su krvave ruke, a vidjeli smo takvi na partizanskom spomeniku, dakle, koji zagovaraju samo valjda da upirući prstom u Hrvate, oni su fašisti, oni crtaju kukaste križe, oni šaraju petokrake i tako dalje. Dakle, nije to način kako se gradi i izgrađuje ta cijela priča. Na kraju krajeva, priča o partizanskom groblju apsolutno je legitimna. Nju treba otvoriti na vrlo racionalan, ja bih rekao znanstven i pristojan politički način. Dakle, ako je tamo se nalazila zemlja koja je pripadala katoličkoj crkvi, dakle, tu činjenicu treba uzeti obzir. Postoje ljudi iz svjedočanstva koje govore o tome da su čak na partizanskom groblju zakopani predstavnici dakle, njemačke vojske, ustaše i tako dalje. Sve treba istražiti. I dakle, treba, ali ono što mi je najgore i najlošije, da taj spomenik je danas zapušten, da je prljav, da je leglo dakle, raznoga otpada i raznih životinja. Dakle, Mostaru to nije reklama. Nitko normalan se, mislim, da neće odobriti ono što se događa sa tim spomenikom, nacionalnim spomenikom. Dakle, njega ne treba sada rušiti. Ja sam apsolutno protiv toga da se taj spomenik ruši. Ali se mora na jedan vrlo racionalan način reći da su ti komunisti i koji su bili partizani ubili Franjevce, da su ubili toliko Hrvata, bez ikakva suđenja. I sada, ako u istu ravan ne stavite dakle, ljude koji su činili takve zločine, u znaku odmazde, bez ikakva suđenja. Mi smo zapravo civilizirano ili bi trebalo biti civilizirano društvo. Ako to radite bez suđenja, onda ste za mene posve jednaki kao i oni koji su držali i konclogore i koji su izvodili druge vrste zločina. Eto vidite koliko smo zapravo tragično zakopani u prošlosti bez dovoljno snage ili makar kod dobrog broja onih koji bi to morali, bez dovoljno snage da se okrenemo u budućnost, da napravimo poštene izbore, da napravimo pošten okvir za normalan okvir gdje će svi ljudi živjeti i osjećati se ravnopravno, pošten okvir u kojem će doći investicije da nam mladost ne bi odlazila u Njemačku raditi od jutra do sutra za nekakav pristojan novac, ali zapravo bez kvalitete života u iznajmljenom stanu 2 sata od centra gdje se bilo što događa, gdje je kino predstave ili nogometna utakmica i tako iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, iz godine u godinu.
Nama je potrebna, dakle, kao što sam rekao na početku emisije, nama je potrebno da se svi pogledamo u ogledalo. Ja mislim da je jako puno i ljudi, i političara, i drugih, prije svega razbilo ogledalo u vlastitoj kući. Dakle, najvažnije je pogledati kako vam stvari izgledaju u vlastitoj kući i onda treba uređivati sve ostalo. Dakle, na svom vlastitom radnom mjestu, u svojoj kući, svojim primjerom morate pokazivati da stvari mogu i trebaju se kretati naprijed. Ako ću ja uspjeti, primjerice, da stvari promoviramo, kao što recimo evo, reklamirat ću malo Večernji list, ako Večernji list svake godine organizira jednu sjajnu manifestaciju, ona se zove Večernjako pečat. Upravo sam to htio postaviti. Koja promovira pozitivne vrijednosti, dakle koja promovira ljude koji su istinsko zlato ove zemlje, na neki način ne treba crne stvari prekriti tepihom i ne treba ih zaboraviti. Ali postoji jako puno sjajnih stvari o kojima Bosna i Hercegovina bi mogla biti vjerojatno svjetski rekord. Pogledajte samo sport. Gledali smo zajedno ovaj utakmicu Zrinski Vršac, 88-73, reću zbog gledatelja koji su vjerojatno neki upratili, neki nisu. Mostar ima, odnosno ova regija, ima jednog sjajnog Bogdanovića. Dakle, to je vjerojatno heroj svih mladih košarkaša. Ima Bendera, ima Zubca, ima dakle dečke koji igraju NBA ligi. Znači, to su dečki, po znacima navoda, iz neke tamo zabiti Hercegovine, koji su napravili sjajne karijere. Imate Teletovića isto. Teletovića koji je naš iz Jablanice. Dakle, imate sjajne pojedince, sjajne potencijale. Ono što je prije svega potrebno, da se krene, a tu ću apsolutno, dakle, mi moramo imati i imamo ljude koji su i stručnjaci i oblasti i medicine i razni druge kulture itd. itd. Ali ono što nam je potrebno da se od malih, dakle, stvari, male stvari mogu generirati velike promjene. Ja, potrebno je napraviti okvir u kojima će, biti, dakle, moguće normalno živjeti i raditi. Apsolutno nije sporno, ali ja kažem, dok se to ne napravi, ne trebaju svi čekati da se dogodi izborni zakon. Dakle, u osnovnim i srednjim školama Hrvatska godinama razgovara o novom kurikulumu, razgovara o obrazovnoj reformi. Mi zapravo ovo sada, to mi najviše živaca iskopalo, dakle, čak nije ni izborni zakon toliko koliko me iskopalo živaca reforma obrazovanja, devetogodišnje školstvo i ovo što su kod nas napravili. Meni je zapravo tragično da je razina znanja i sustav obrazovanja koji je bio u Jugoslaviji, dakle, koji sam ja prošao, je puno bio iznad ovoga što sada dobijamo. To je zapravo tragedija. Mi 30 godina, dakle, doslovno kaskamo za nekim tamo razvijenim svijetom. Te stvari se moraju mijenjati. Mi moramo danas već djecu učiti neke najosnovnije stvari. Bilo da je u pitanju informatika, bilo da je u pitanju strani jezici, neki pristup robotika. Ima neki ljudi koji sjajne poslove i stvari rade u Mostaru. Ima nekoliko sjajnih kompanija. Ali to nisu vijesti, jel? Koji čak i stoje iza ove TV kuće, dakle, koji čine sjajne stvari. Njih treba promovirati, njih treba pomoći. Dakle, prije svega i politika i razni drugi, da nam mladi ne odlaze, onda nam mladi neće odlaziti. U stvari, mi ćemo i dalje biti rasadnik. Ja ću biti sretan ako se netko od mladih ljudi koji ovdje završe elektrotehnički fakultet zaposli u Microsoftu ili Apple u Silicijskoj dolini. Apsolutno nije sporno, ali to je znak da ste stvorili kritičnu masu ljudi koji mogu i ovdje stvarati novu vrijednost. Bojim se da sa ovim čahurenjem, dakle, čekajući stalno alibijem, riješit će partija, riješit će ovaj, nema ništa. Mi moramo preuzimati stvari u svoje ruke. Ja osobno, vi i svi drugi, dakle, da se stvari pomiču. Ne možemo očekivati da to riješi samo politika. Od politike neće doći rješenje. Rješenje će doći od brojnih mladih ljudi koji danas studiraju na sveučilištu, koji rade u bolnicama, raznim znanstvenim ustanovama, laboratorijima. Dakle, oni moraju stvarati novu vrijednost. Neće to učiniti ni Dragan Čović, ni 5. i 10. Oni se bave nekim posve drugim pitanjima koji su apsolutno legitimni. Ja apsolutno ne sporim, ali to nije alibi da se ne radi na drugim razinama. Eto, još jedno pitanje vezano uz politiku, pa ćemo ovu emisiju ipak privoditi kraju. Za koji dan u Mostaru nas očekuje ovaj jedan vrlo bitan sastanak, trilateralni, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine će dočekati u ovom lijepom gradu, tužnom radi svega onoga što mu se događalo, radi onoga kakav bi mogao biti, a nije. I predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, bit će i predsjednik Srbije gospodin Vučić. Apsolutno pozitivna stvar. Ono što, ako smo nekada, po znacima navoda, vodili ratove, valjda možemo pokazati da danas možemo graditi mir. I bez obzira kakav je, bio sam apsolutno tužan kada sam vidio u Republici Hrvatskoj, dakle, ja razumijem bol ljudi kojima je netko poginuo, kojima je netko nestao, ali mora se konačno završiti, dakle, stranica rata.
Mora se razmišljati o budućnosti, a budućnost nije u zatvaranju, dakle, pravljanju novih zidova, novih podjela. Zapravo, cijela naša budućnost je integracija u Europsku uniju. Ako niste dobar susjed sa prvim susjedom, teško je da očekivati da će vas treći susjed koji je malo dalje također biti dobar s vama. Dakle, treba graditi nove odnose, nove mostove. Postoji jako puno prostora da zajedničkom suradnjom, dakle, ja opet kažem, ne idealiziram Jugoslaviju, ali to je bilo, dakle, Jugoslavija je doslovno funkcionirala na način ili kao jedna ozbiljna zemlja, jedno ozbiljno i ekonomsko tržište i sa ozbiljnim gospodarstvima je bila ozbiljan faktor i u međunarodnoj i svakoj drugoj politici. Ja ne prizivam Jugoslaviju, ali tvrdim da suradnjom, primjerice, stručnjaka iz Mostara, iz Beograda, iz Zagreba, iz Splita, Sarajeva, mogu se graditi puno veći projekti nego što i sada mi ciljamo. Mi uglavnom ovdje ciljamo na neke sitne projekte, na sitne stvari, dakle, kroz priču otvaranja i Europske unije i međunarodnih projekata o kojim sam siguran da možemo sudjelovati, je rekao, puno svjetlija budućnost i puno brže će doći nego što to brojni od nas misle. Samo moram opet biti malo zločest pitanje, tko i dalje drži fige u džepovima kad je u pitanju Europska unija. Kako su očekivanja od ovog sastanka u Mostaru? Što se da čuti u insajderskim krugovima? Ja bih rekao, on je i simboličke i stvarne vrijednosti. Prije svega, stvarne vrijednosti je u tome da se otvoreno razgovara o svim problemima s kojima se suočavaju te zemlje. A trilaterale su obično puno manje prostor za neku vrstu razgovora o problemima nego u zajedničkim projektima, zajedničkim stvarima koje mogu sudjelovati sve tri zemlje. U tome smislu mislim da će tročlano predsjedništvo i predsjednica i predsjednik napraviti bitne pomake koje se tiču, ja bih rekao, jedne percepcije koje vlada prema Balkanu. Jako je puno iz Europske unije, osim, dakle, ljudi koji to deklaratorno kažu, poput Junckera, Hana, gospođe Mogherini, vi ste dobro došli, samo krenite naprijed, ali jako je puno skepticizma unutar same Europske unije među, dakle, ljudima. Treba li nam još jedno proširenje? Možemo li mi to izdržati? Hoćemo li još dodatno tiskati novca da bi sufinancirali neke kokuze dole koji žive na Balkanu? I hoće li oni doista iskreno u Europsku uniju? Zato mi moramo iskoristiti tu priliku. Možda sad zvučim kao političar, ali doista moramo iskoristiti priliku u Europsku uniju. Dovesti Europsku uniju ovdje, a ne da naša djeca i mladež odlaze u Europsku uniju. Treba će neki novi ljudi koji su do sad pokazali kako doista nisu iskreno za Europsku uniju s pogledima usmjerenim u neke druge strane. Evo, ja bih mogao postaviti još niz pitanja, ali ovaj sat predviđen za emisiju Dobar loš zao lagano ističe. Po običaju ja ponudim gostu nekih 30 minuta za završni pledoaje. Iako odvjetnici znaju i 30 minuta pričati, pa ajdemo nešto kratko. Pa ono što prije svega mi je, još jednom ću reći, zadovoljstvo, hvala lijepa na pozivu u ovoj emisiji. Vrlo rado sam se apsolutno odazvao. Trebamo vjerovati malo više i u sami sebe, graditi međusobno povjerenje. Budućnost Bosne i Hercegovine, ovo cijelog prostora, ja bih rekao, je svjetla, bez obzira što sad trenutačno izgleda takva. Ono što je jako potrebno raditi na sebi, raditi jako puno na reformama koje mogu se napraviti unutar našega dvorišta. Dakle, ne trebamo opet ciljati neke velike ciljeve. I mislim da će se brzo vidjeti rezultati. Ako budemo čekali da nam država, partija pokloni radno mjesto, da se određene stvari promijene, bojim se da nećemo otići daleko. Dakle, stvar je da je svaki i sitni problem trebamo početi i mi rješavati. Mi se moramo uključiti u te projekte i procese. Bez nas to neće jednostavno ići. Pri tome mislim na svakog i gledatelja, svakog pojedinca. Tu traži žrtve, ali bez žrtava nema napretka. Zoran, hvala lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala i vama, cijenjeni gledatelji, što ste ovaj sat vremena proveli uz još jedno izdanje emisije Dobar loš zao. Sljedećeg četvrtka u isto vrijeme, novi gost. Do tada živjeli i svako vam dobro, laku noć.